S nama je Hrvoje Barišić. Hrvoj Zrinski je upisao novu pobjedu u gradskom derbiju, ukratak osjet na jučerašnju utakmicu na stadinu Vrapčića. Pa ništa, evo, mislim da su gledatelji mogli vidjeti jednu dobru utakmicu. Sastale su se dvije najbolje ekipe, to stvarno pokazuje i tablica i bodovni saldo. Ovaj, prvo polovreme mislim da smo bili bolji protivni, kontrolirali sve. Drugo je Velež, mislim da je bio bolji, ima je par šansi. I eto, ne bi bilo nezasluženo da je bilo i 1-1, ali evo, mi smo sretni sa pobjedom i idemo dalje. Ovom pobjedom Zrinski je stigao na korak od naslov ruaka za matematičko osiguravanje titula i dovoljenje još bodu i duelu s ekipom Pa je, evo, kad pogledamo naše sve utakmice, imamo sve pobjede u drugom dijelu, tako da desi se nekad odigramo i loše, ali ovaj, čekamo danas utakmicu borca, i protiv Sarajeva svakako idemo na pobjedu da osiguramo taj naslov. Evo, nadam se da ćemo se radovati ubrzo. Rekao si Hrvoje, pobjedonosni pobjedo, pobjedo, niz nogometaša zrinskog koji traje već 16 utakmica, dvije iz prvog dijela sezone, 14 u nastavku. Što je tajna dobrih rezultata zrinskog Pa ne znam, ja, ja bih rekao ovaj, to naše zajedništvo, možda ekipa, najviša ekipa, ovaj dobar rad, posloženo je sve nekako od vrha do dna i ovaj, mislim da jednostavno i znamo se dugo. Igramo, igramo skupa. Ovaj, evo ja i Slobo, 5-6 godina smo tu. Ovaj, igramo standardno i mislim da je to tajna uspjeha neko zajedništvo koje je na terenu pokazuje. Cijela ekipa pruža dobre partije, no vrhunske partije pruža Posnja. Posljednji dio Momča, dio obrana, a primili ste samo dva gola u prvenstvu, u nastavku sezoni jedan gol kup. Pa evo, nema, nema šta reći. E, mislim da je to što sam evo prije rekao, da, da, to što se znamo nekako u dušu bi reka, ta naša zadnja linija i mislim da to ne želi niko ni mijenjati. Stalno, stalno isti igrači igraju i vidi, vidi se da to funkcionira i evo, hvala Bogu, neka tako i ostane do kraja idući protivnik ekipa Sarajeva, ekipa koja dosta igra promjenjivu u nastavku sezone? Pa Sarajevo ima dobre pojedince. Teško je napraviti dobru ekipu. Trebaju godine za to. Evo, to se vidi i po nama. I onda kad se sklopi jedna dobra ekipa, dobiju se dobri rezultati, ali vidit ćemo u sredu. Mislim, idemo svaku utakmicu isto pripremamo se isto moramo biti maksimalni jer čim nekoga pustiš znaju svi igrati tako da moramo biti sto posto da bi pobijedio utakmicu